Vodeći stručnjaci za održivost iz 43 zemlje diljem svijeta u rujnu prošle godine okupili su se povodom 8. izdanja Međunarodne konferencije Svjetskih dana zelenih destinacija. Svoje mjesto na popisu održivih destinacija još jednom osigurao Lošinj. Već je desetljećima poznat kao otok vitalnosti, a da bi takav i ostao, projektima za održivo upravljanje destinacijom podučavaju i najmanje stanovnike otoka. Pa krećemo od onih najmanjih, znači od dječjeg vrtića Cvrča, gdje imamo programe kroz miomirise i okuse Lošinja, imaju miomirisnu i kuharicu, kroz osnovnu školu koja u biti sa programima sudjeluje u ovom dijelu, recimo Osorsko vremeplova koji smo program radili u Osoru, koji je sastavni dio kurikuluma osnovne škole. Isto tako oni imaju jednu eko grupu koja bavi se sa sadnjom flore sa otoka Lošinja, dok recimo srednja škola sudjeluje recimo u programima pomorstva. Ono što od Lošinja mogu i moraju učiti mnoge druge destinacije je kako upravljati sa što većim brojem turista, a da to ipak ostane u balansu prirodne i kulturne ravnoteže. Pa da, znači govorimo o upravljanju destinacijama, znači gleda se da što manje turisti ostavlja onaj footprint u destinaciji, kako se destinacije s tim nose. Znači nama je u biti dosta bodova nosi u biti što radimo European Tourist Indicator System, znači upravljamo, mjerimo indikatore koji utječu na infrastrukturu, znači znamo točno koliko nam gosti troše vode, koliko struje, koliko je tog otpada i onda gledamo kako napraviti korake da to smanjimo. Prvenstveno je taj odgovornost prema zavičaju, prema prostoru koji koristite i taj prostor stvari koji ste naslijedili od svojih, ajmo reći, nonića, da ga ostavite svojim unucima. To je ono bitno. Naravno da bez turizma nema i razvoja biti otoka kao takvog, ali ono mora biti u balansu između zadovoljavanja potreba lokalnog stanovništva i potreba gostiju. Nije čudo da su na ovakvoj destinaciji mjesta za život pronašli i dupini, koje kroz brojne programe turisti mogu proučavati u njihovoj igri, dok ih pazeći i na ljude i na njih, budno prate članovi udruge Plavi svijet. I zapravo je tu vrlo velika vjerojatnost ako idete na jedan dobro organizirani izlet promatranja dupinima da ćete ih i susresti. Zašto kažem dobro organiziran izlet? Zbog toga što je ono što mi promičemo i nama izuzetno važno je način na koji se pristupa životinjama. Znači moraju ljudi biti svjesni da oni ulaze u njihov životni prostor, u njihov ambijent, da su to divlje životinje, da ih ne treba naganjati, preprečavati im put. Ne treba ih dugo uznemiravati. Osim dupina, na Lošinju je svoje trajno prebivalište pronašao i jedan od najvrijednijih arheoloških primjeraka na svijetu. Možemo reći da imamo najveći, najbogatiji podvodni artefakt u Hrvatskoj, to je apoksiomen koji je tu pronađen u podmorju otoka Lošinja i ono što je jedinstveno da je i smješteno biti naše svoje utočište u muzeju apoksiomena. Jedini je apoksiomen na svijetu od njih 7 koji je smješten in situ i najvrijednije kao tako je najbolje očuvan. A sami muzej je napravljen jedinstveno i u biti ima više soba. Teško bi bilo nabrojati sve projekte kojima su se ovdje angažirali kako bi sačuvali svoj otok vitalnosti kao zdrav i toliko prelijep. Lošinj je doista tako lako voljeti. Poslije ovi nekakvi mali koraci, ne morate uvijek graditi elektrane. Mi smo prije 2 godine recimo podijelili 2500 spremnika za odvojivi otpad, tako da je svaki iznajmljivač to dobio u svom smještenom objektu. Prošle godine smo podijelili 1500 boca staklenih za vodu. Pa Vita je u biti život, znači mi smo otok životnosti, znači u biti smo otok koji je u biti spojio i zdravlje i gastronomiju i kulturu, jedan lifestyle zdravog načina života, naravno ukomponirano u tradicionalni način života koliko god je to moguće.